Pitanje jedne sestri naše ima dijete od tri godine i dijete jednostavno ima potrebu da ide na tutu i ta sestra pravio je to problem kada je u pitanju abdest. E, možemo razumjeti situaciju da je to u datom momentu e, poteškoća. Ali jednostavno moramo mi shvatiti da zaraditi džennet nije lahko. Ja lično sam stava da doticanje spolnog organa kvari abdest. Samim tim i žena kada pere dijete, ako dotiče njegov spolni organ, ona je izgubila abdest. E sada, zašto ona kaže ovdje je na kraju, ja kaže u pola sata četiri puta gubim abdest. Ne znam, znači, kako to da imamo u pola sata da dijete četiri puta obavlja fiziološku potrebu. Pa ako i obavlja, onda ćemo sačekati da on to četiri, pet puta obavi, operimo ga, pa ćemo onda klanjati namaz. Bojim se da nekada možda i mi sebe i svoj život ne znamo dobro organizirati. Može se jednom desiti ženi da dijete je bilo u toaletu, ona uzela abdest, nakon toga opet, nakon dvije minute zove djete, ja hoću ponovo u toalet. Ali e, pustit ćemo djete da obavi svoje potrebe fiziološke, završeno, završeno, u redu, nakon toga će majka uzeti abdest i klanjati. E, ako se boga mi desi e, da nekada možda u sada tremena abdestimo jednom ili dva put, pa bože moj, e, znači kao što nam se može desiti da e, čovjek izgubi abdest na neki drugi način, Znači, e, možda pustio je vjetar, nešto slično, pa je obnovio abdest, tako nam je isto, eto, dijete, ako Bog da godinu dana žena peri i nakon toga e, ili manje ili više, nakon toga kad naraste više ga ne peri i ako Bog da prevazit će taj problem. E, imamo stav u islamu i da doticanje spolnog organa pogotovo ako nije se strašću ne kvari abdest ja lično sam ovog stava ako je neko slušao neko predavanje nekog svog autoriteta svog efendije svoga šeha da to ne kvari abdest i živi po tome to je njegov stav i on će biti bitan po tom stavu ja sam lično ubjeđenje da to kvari ako prilikom znači pranja djeteta žena dotakne spolni organ treba da promijeni abdest